Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan dnevni divan i danas vam donosimo zanimljive teme, zanimljive goste. Zato ostanite s nama, pogledajte što smo vam pripremili za danas. U 2020. godini plan Vinkovačke turističke zajednice bio je ističu povećanje broja manifestacija, atrakcija i noćenja u gradu Vinkovcima, ali kao i u svemu, dosta planova za ovu godinu propalo je uslijed borbe s pandemijom koronavirusa. Broj noćenja početkom ove godine bio je bolji od očekivanog. U prva dva mjeseca zabilježen je porast od gotovo 30% u odnosu na prethodnu godinu. No nakon potpunog zatvaranja tijekom ožujka i travnja te tadašnje situacije sa koronavirusom sve je stalo. O stanju u turizmu u gradu Vinkovcima razgovaramo sa Markom Juretom, zamjenikom direktorice turističkog ureda Turističke zajednice grada Vinkovaca u današnjem Vinkovačkom aktualcu. Zbog epidemiološke situacije ovogodišnji dan Josipa i Ivana Kozarca održani su od 3. do 5. prosinca u skraćenom izdanju, koje je ove godine obuhvatilo polaganje vijenaca na grobove Josipa i Ivana Kozarca te Miroslava Slavka Mađera na Vinkovačkom gradskom groblju, dodjelu nagrada za 2020. godinu te tradicionalno jutro poezije organizirano kao video projekcija. Ovu književno-znanstvenu manifestaciju utemeljili su 1995. godine Slavonska naklada Privlačica iz Vinkovaca, Društvo hrvatskih književnika, Vukovarsko-srijemska županija, grad Vinkovci i Hrvatske šume i postala je svojevrstan vinkovački brend. Poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedni Vinkovački aktualac. Danas razgovaramo o turizmu u gradu Vinkovcima, a s kim bolje o tome nego sa gospodinom Markom Juretom, zamjenikom direktorice turističkog ureda Turističke zajednice grada Vinkovaca. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, još bolje vas našao. Pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Vinkovačke televizije. Evo, zanimljiva tema obzirom na cjelokupnu situaciju. Kako sam najavila u početku dnevnog divana, dakle 2020. bilo je mnogo planova, bilo je raznih, možda i povećanja, planova za povećanje broja manifestacija, raznih atrakcija, nekih događanja, no sve to u jednom trenutku stalo. Jasno, kao što ste rekli u samoj najavi, sama godina je počela dosta dobro. U siječnju i veljači imali smo povećanje za 30% u broju dolazaka i u broju noćenja u odnosu na 2019. godinu. Međutim, onda tamo negdje od 15. ožujka, kad počinje zaključavanje, odnosno ništa se nije radilo, pogotovo ožujak i travanj, to počinje padati. I da bi došli najsvježiji podaci sa 30. studenim ove godine, imamo negdje pad broja noćenja od 54% i pad broja dolazaka u odnosu na 2019. od 49%. Naravno, tu vam onda odlazi sve. Vi ste planirali prethodne godine 2019. za 2020. dosta manifestacija. Neke stvari prvi put bi se pojavile, ali to niste mogli zbog mjera Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, naravno i financijski, jer pazite, nama su sredstva prepolovljene. Tako je, sredstva su prepolovljena, očekivalo je građane mnogo toga, no vi ste se potrudili u cijeloj ovoj situaciji da ipak nekako na neki način taj kulturni život grada Vinkovaca i turistički život grada Vinkovaca na neki način živi. Bili su problemi, krenimo od rimskih dana. Da. Dakle, oni su odgođeni i trebalo je biti početkom lipnja, počeli su početkom srpnja. Tako je, dakle, rimski dani se inače odvijaju početkom prve nedjelje u lipnju mjesec. Međutim, nismo mogli, jer onda smo to hoćemo, nećemo, idemo, pripremili smo praktički sve. E sad, ne možete tri dana, oni traju tri dana. Onda smo sve sveli u jedan dan. Malo je to bilo onako problematično, ali evo, zahvaljujući dobroj ekipi iz Gradskog muzeja, iz tvrtke Novosti Vinkovci, moram priznati i pohvaliti Srednju strukovnu školu grada Vinkovaca, Srednju poljoprivrednu školu, naravno moju matičnu firmu Grad Vinkovce, Odjel za kulturu i turizam. Uspjeli smo to staviti sve u jedan dan i organizirati na način da smo se morali pridržavati svih mjera. Dakle, mi smo u parku Lenije gdje se to odvijalo.
napravili, recimo zatvorili smo park, nismo ga zatvorili, već smo samo jednom vrpcom to ograničili, pa smo napravili dva ulaza, djelatnici Hrvatskog crvenog križa grada Vinkovaca i civilne zaštite grada Vinkovaca su mjerili temperaturu, davali maskice ko nije imao, dezinficirali ruke, upućivali ljude da budu malo distancirani, međutim, evo, ispalo je jako dobro. Moram priznati da nismo ni očekivali toliko posjetitelja. Jedna nezgoda stvar je što vi pravite manifestaciju, a onda ne smijete javno ni previše oglašavati. A ne smijete zato što je bilo puno ljudi. I ovako je bilo puno ljudi, pogotovo djece. Ali ko će djeci zabraniti da recimo ne dođu na borbe gladijatora? Centralna manifestacija su bile, odnosno dio je borbe gladijatora. Bilo je još manifestacija, uslijedila je turistička zajednica, onda su slijedile Vinkovačke jeseni. Nakon toga tu ste također sudjelovali, imali ste svoju kućicu u Sokaku, da. Tamo ste imali promotivne materijale, Vinkovačke jeseni su se ipak održale. Pa Vinkovačke jeseni su se održale u smanjenom obujmu, naravno, na način uz pomoć tehnike, hvala Bogu, i uz opet veliko zalaganje svih ljudi koji su sudjelovali u tome, da su obišli praktički sve županije u Hrvatskoj, snimili dio programa, jel to kasnije puštali, a mimohod je održan, dakle svečano otvorenje. Mimohod i Slavonski Sokak, to je jedno bilo što se moglo održati, koncerata nije smjelo biti. Mi smo na ulazu u Slavonski Sokak već tradicionalno imali svoju kućicu, jel, turistička zajednica, gdje smo mi svim zainteresiranima objašnjavali, pojašnjavali, davali informacije o gradu, o manifestaciji i tako dalje. Onima koji su htjeli sjest malo minutu, dvije, tri, curama smo dijelili jabuke, dečkima, naravno punoljetnima, rakijicu, propagande materijale. Tako da mislim da smo i tu uspjeli u tom, sve je to kratko trajalo, ali više nismo mogli. Pokazali ste onu slavonsku gostoljubivost, vinkovačku gostoljubivost, zašto ljudi vole dolaziti na Vinkovačke jeseni bez obzira na cjelokupnu situaciju. Kao što sam rekla, ipak se trudite da to sve se održi. Gledajte, to je naš posao kao prvo. Osim toga, u ovoj djelatnosti vi ne možete uspjeti ako to shvatite samo kao posao. Morate dati nešto puno više od toga. Dakle, radno vrijeme vam je... Supruga kaže kad ćeš doći kući, ja trenutno mijenjam kolegicu Martinu, ali kad ću doći kući, ne znam, doći ću kad dođem. Zato što ne možete biti od 8 do 4 ili od 7 do 3, morate biti i popodne i subotom i nedjeljom, konkretno biciklijada. To sam htjela reći, nešto novo ste priredili građanima, biciklijadu. Da, biciklijada se isto trebala održati u mjesecu travnju, međutim, zbog poznatih uvjeta i situacije nismo mogli. E sad, htjeli smo je održati. Imali smo potporu gradske uprave, gradonačelnika da održimo. Opet se morali smo poštivati sve, jel? Mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, pa smo taj prostor ogradili gdje je start. Kasnije se to raziđe, mi smo ipak na otvorenom. Imali smo negdje oko 125-6 sudionika. Moram priznati, najmlađi sudionik, jer smo dodijelili nagrade najmlađim i najstarijim. To su zasebne nagrade bile. Dakle, najmlađi 6 godina, najstariji 77 godina. Mali 6 godina odbiciklirao sa roditeljima, naravno. Sva djeca ispod 14 godina morali su biti u pratnji roditelja. Na samom startu mi smo dobili su majicu, svi sudionici, dobili su jedan broj. Poslije kad su došli na isto mjesto, na cilj, samo da kažem ruta. Dakle, ruta je išla Trg Vinkovačkih jeseni, kroz grad, Nuštar, Cerić, Mala Bosna, opet kroz grad Bana Jelačića i na isto mjesto, dakle gdje je bio i start. I kad su došli, onda smo izvlačili nagrade. Nagrade su bile pristojne, moram gledati. Pazite, prva nagrada bicikl od nekih 3 nešto tisuća kuna. Curička ga je dobila, ne znam koliko ima godina, sitna je. Svakako poticaj. Da, kad sam je pitao, će ona to moći voziti? Naravno, kaže, narašću. I evo, uspjeli smo u tome, nismo imali, moram priznati, ni jedan jedini slučaj da je nekom bicikl zaštekao. Gospodin Tomislav Zadro i biciklistički klub Vinkovci, njima od srca hvala. Sve su dali od sebe. Imali smo dva vozila koja su pratila biciklijadu. Naravno, bicikliste, naravno i policiju i hitnu pomoć. Bez toga ne ide, to ne možete raditi drugačije. Nijedan bicikl, niko nije stao, nijedan biciklist. Svi su došli do cilja. Svi su došli do cilja. Da, da. Očekujete li da će se i narednih godina to nastaviti? To je uistinu lijepo prihvaćeno i dobro prihvaćeno od građana Vinkovaca, pa i oni koji su se tu začeli. Je, ne da očekujemo, već mi već radimo plan za sljedeću godinu. Ja se nadam da će ovo polako stati, jel? Nadamo se, ajmo sad već kad počne malo cijepljenje to, pa valja će biti, ne valja, uvjeren sam da će biti bolje. Pripremamo biciklijadu, malo možda dulja ruta, ali sa
zastancima, dakle da možemo negdje stati, nešto odraditi, a to ne smijem sad previše izlaziti u javnost s tim, da bude iznenađenje za sve ljude. Ali bit će sigurno bolja, kvalitetnija, s boljim nagradama. Ja i ovog puta sa ovog mjesta pozivam ljude koji budu htjeli, dakle i starije i mlade, nema, dakle tu nema utrke. Ali svi su mislili, a ovi iz biciklističkog kluba će dobiti sve nagrade. Neće. Dakle, dobili su nagrade oni koji su izučeni. Trebao se održati, odnosno održao se, ali u smanjenom obliku i festival šunke. Je drugi kulena. Festival šunke, vina, kulena i rakije. A pazite, kad smo ga najavljivali davno prije kod vas, onda smo rekli da prvo ne znamo ni kad ćemo ga održati. Pa evo, uspjeli smo ga održati, međutim, samo ocjenjivački dio. Dakle, ova godina, ovaj festival je bio bogatiji za neki 30% sudionika. Samo što niste mogli napraviti ono što smo htjeli. A htjeli smo napraviti da u pješačkoj zoni grada Vinkovaca izložimo sve proizvode ljudi koji su izlagača, koji su donijeli sudionika, da pokažemo što je to najbolje. Da koja kušaju šunka, sve te divne i da kušaju. Da posjetitelji, da građani grada Vinkovaca kušaju. Naravno, srednja strukovna škola bi, i to je bilo sve dogovoreno, posluživala. Dakle, ne bi bilo problema s tim, međutim, nismo mogli, onda se to zatvorilo, nismo se smjeli usuditi na to. Htjela sam vas pitati, dakle, imate izvrsnu suradnju sa strukovnom školom i općenito sa školama, kako su neke manifestacije? Sudjeluju redovito? Je, ja još jednom se zahvaljujem gospodinu Bujadinoviću, ravnatelju Srednje strukovne škole Vinkovci, Srednjoj poljoprivrednoj školi. Dakle, iskreno govoreći, ja kad god sam pozvao, bilo je ono, aj sad čekaj pola sata da ja vidim jel to možemo, pa ću ti javiti da idemo. Dakle, na rimskim danima su šivali odjeću za gladijatore, za sudionike. Pripremili su hranu po originalnim receptima Gradskog muzeja, hvala im ovim putem na receptima, podijelili su tu hranu. I radili su radionicu, su imali izrada rimskih frizura. To su radili sa svojim profesoricama. Nemam šta više reći. Uključeni su u svoju lokalnu zajednicu. Dakle, od samih početaka polako ulaze u to realno tržište, ali još uvijek su u školi idealna prilika da se okušaju i da malo osjete bilo lokalne zajednice. Da se osjete dijelom lokalne zajednice. Pa je, pazite, oni će, većina njih će ostati u Vinkovcima. Ne znamo zapravo, ja bih volio da su tu. Danas, sutra će to biti dobri frizeri, ugostitelji, kuhari, konobari, ne znam što će ko završiti, ali ostaću u ovom gradu i daću svoj doprinos ovom gradu. A počinju sa 15-16 godina, Bože moj, oni vam izlaze van sa 18-19 godina, dakle to su budući radnici u našem gradu, jel? I najbolje da ostanu ovdje. Ja bih im preporučio da ostaju, da ne idu van. Ima ovdje posla, nađe se posla, da ne odlaze iz svog rodnog kraja, što bi se reklo, iz svojih Vinkovaca. Slijedi, odnosno već smo u adventu, ove godine nešto skromniji nego, naravno, opet zbog istih razloga korone. Pa je, vidite u gradu, vidite, mi smo uspjeli samo okiti, dakle, grad Vinkovci, mi smo doprinijeli jedan dio tom kičenju, uređivanju, dakle, naše djelatnice dvije u suradnji sa opet Srednjom strukovnom školom Vinkovci su ukrasili jaslice, odnosno štalicu, jel, to odradili, ali sve je to, sad je to simbolika nekakva. Ne možete ništa napraviti drugo, da, ali ispalo je 80% programa sigurno. Nadamo se da će na godinu biti puno bolje i uvjeren sam zapravo to. To sam vas htjela pitati, kakvi su planovi za iduću godinu i može li se uopće planirati u ovoj situaciji? A mi moramo planirati, ne možemo stati. Naši članovi turističkog vijeća i skupštine, jel, oni žele vidjeti što smo planirali za sljedeću godinu. Dakle, sve ovo što nismo uspjeli ove godine odraditi, to moramo na godinu. Dakle, sve što sam nabrio, to će ići. Ići će još suradnja u sudjelovanju u Vinkovačkom polumaratonu. Opet ide advent, Vinkovački jeseni, rimski dani. Kažem, nadam se da će to biti puno bolje. Jedna novina, Street Food Festival, nije bio ove godine, nismo mogli, ali ako Bog da, ja mislim da će to na godinu ići. Jel? Iznaćemo mi sredstava. Bez obzira što očekujemo da će biti možda i slabije od ove godine, ali iznaći se sredstava za... Planirate postaviti nove ploče? Tako je, dakle, smeđa signalizacija. Ove godine smo napravili dovršili elaborat, jel? I on je dosta stajao. Iskreno govoreći, nismo imali novaca za realizaciju, nemamo, ne smijemo se opustiti u to, a mi kao odgovorni ne smijemo dozvoliti da neko nešto napravi za nas, a da mi to ne platimo. Dakle, to ide na godinu. Osim toga ide redizajn web stranice, malo digitalne promocije. To sam htjela pitati, i sama turistička zajednica se tako na neki način iznutra modernizira. Pa moramo napraviti, pazite, vrijeme ide naprijed, gazi na sve. Dakle, redizajn web stranice i naravno malo digitalne promocije, isto tako grada, samog grada.
Nadam se da ćemo to sve uspjeti odraditi. Zapravo već smo i poduzeli neke korake, ali ne možemo sad. Neću o tom, ne smijem. Dakle, planovi postoje, još samo da nam se smiri cjelokupna situacija. Naravno, evo, ja se nadam, kao i svi u cijelom svijetu, a i u Hrvatskoj, da će to stati, pogotovo sad ako krene cijepljenje. Pozivam i ovom prilikom da sve daje to, da budemo odgovorni, da se ponašamo što možemo bolje prema sebi najprije, a onda ćemo i prema drugima. Ako se ponašamo prema sebi, onda smo automatski dobri i prema drugima. A možda će i prije sve ovo proći. Hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost u Vinkovačkom aktualcu. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, mi nastavljamo dalje. Slijedi prilog o vinkovačkim volonterima. U kategorije volonterskog tima godine nominirani su bili timovi Crvenog križa gradskih društava iz Donjeg Miholjca, Valpova, Osijeka, Trogira, Gospića, Ivanić grada i Garešnice. Veliko hvala svima nominiranima, a u kategoriji volonterski tim godine priznanje je dobila dramska sekcija Kluba mladih gradskog društva Crvenog križa Vinkovci. Biti volonterskim timom godine veliko je priznanje i pokazatelj da postoje mladi ljudi koji svoje slobodno vrijeme provode dajući se zajednici u kojoj žive. Čestitajući im na priznanju, vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić istaknuo je važnost njihova volonterskog rada. Ono što su radili i prema djeci i prema svima ostalima pokazali su da naša mladost vinkovačka ima razumijevanja, da ih nije ovaj nekakav brzi, novi globalni svijet odvukao u nekim drugim pravcima, nego ih čvrsto drži na tlu. Tako su primjerice u predbožićno vrijeme prošle godine u razdoblju od 2 tjedna predstavu pod nazivom Čarolija Božića izveli 30 puta na 30 različitih lokacija. Tijekom 2019. godine nagrađeni volonterski tim prikupio je čak 588 volonterskih sati. Prava nagrada je sve ono što mi doživimo na ovim predstavama i na ostalim volonterskim aktivnostima u kojima sudjelujemo, a ovo vjerujem da će biti motivacija i za ostale koji još nisu dio našeg tima da nam se pridruže. Kao što su to učinili mnogi, jer sudeći prema brojkama, volonterska obitelj gradskog društva Crvenog križa Vinkovaca velika je i broji 616 članova. U samom klubu aktivno je 80 volontera. Nas posebno raduje da se svake godine uključuje sve više i više volontera. Evo, imamo i velike primjere zapravo da se uključuju mlađe braća i sestre svih naših volontera koji su do sad bili, ali imamo i obrnuti proces da na temelju onih pozitivnih iskustava što njihove kćeri i sinovi dožive radeći volonterski u Crvenom križu, u volonterski rad se uključuju i njihovi roditelji, majke i očevi. Poznato je naime da volontirajući razvijamo socijalne vještine za koje se ponekad čini da su izgubljene, kao što su empatija, solidarnost, tolerancija. Također, vrlo važna stavka kod volontiranja je osjećaj veće pripadnosti lokalnoj zajednici, ali i određenoj grupi ljudi. Danas je Međunarodni dan volontera, pa evo, koristim priliku da svima čestitam. Svima onima koji su odvojili minut svoga vremena privatnoga i na taj način pomogli nekome koju ne daće. U nastavku emisije Dnevni divan razgovaramo o 26. danima Josipa i Ivana Kozarca. Sa mnom je u studiju gospodin Martin Grguravac. On je jedan od organizatora. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, 26. dani, isto kao i svi razgovori moraju početi nezaobilaznim pitanjem u doba korone, u doba suživota s koronom. Pa to je temeljni bio problem. Mi smo godinama imali na našim književnim manifestacijama, na kojima je inače problem skupiti malo veći broj uzvanika. Tu muku ima i gradski muzej i gradska knjižnica kada nešto organizira. U pravilu to dođe 20-30 ljudi. Međutim, za dane Kozaraca kad su dolazili po najbolje književnici, znali smo imati pune dvorane. Pogotovo u srednjim školama gdje su se odvijali i gdje su ti 7 srednjih škola bude po 7 književnika. Tako da je to funkcionalno.
funkcionirao. Ovaj puta smo se morali i prilagoditi, iako smo se nadali, mi smo zapravo svake godine dane pravili u 10. mjesecu. Jel? Nadali smo se da će ipak to malo je nekako smiriti se i da će doći do smiraja, ali to je išlo sve gore i na kraju, evo, došla je i kraj godine, morali smo organizirati tu manifestaciju. Suzili smo je, ostavili smo osnovni kostur koju ona ima, to je polaganje vijenaca, dodjela nagrada i jutro poezije. A ono sve što se naslanjalo na dane, prvenstveno to sad mislim na te književne susrete uživo sa publikom. To je ono glavno što je bilo. Što je glavno, da, to je, eto, ovaj puta uskraćeno. Napravili smo jednom suženom formatu to sa 20-ak nešto ljudi, ali mislim da je ipak bilo svečano i da je opravdalo tu našu namjeru da i ove godine održimo, ali smo se bojali što ako preskočimo. Svaki put je problem. To sam htjela reći, uspjeli ste održati tradiciju i nije se puno izmijenio koncept. Spomenuli ste ovaj glavni dio gdje su naravno književnici, nemoguće je dovesti ljude. Moramo napomenuti podatak da je oko 150-ak književnika tijekom do sada došlo u grad Vinkovce. Dakle, to je velika promocija našeg grada, velika promocija ove kulturne manifestacije. No, svejedno, vi niste dopustili da se to ove godine ne održi. Krenulo je, kako ste rekli, sa polaganjem vijenaca na grobu Josipa i Ivana Kozarca, pa ste onda i na grobu Miroslava Slavka Mađera. I jedna zanimljivost je bila da su učenici također strukovne škole recitirali. Da, to radimo godine i to je isto program koji radimo sa srednjim školama. Ne samo da mi idemo na grobove Josipa Ivana Kozarca i Miroslava Mađara, koji je naš dugogodišnji bio i predsjednik organizacijskog odbora i predsjednik stručnog povjerenstva i što sve ne, nije bio, ali je uvijek i sudjelovao bio na svim književnim manifestacijama, nego idemo i kod Matija Antuna Reljkovića i kod drugih manje znanih, poznanih, a nama ipak u Vinkovcima respektabilnih književnika. Posjećivali smo i njihove grobove. Tu je zaista jedno desetak hrvatskih književnika sahranjeno. Tako da, eto, to svake godine mi damo obol i otiđemo kod njih. I ove godine smo bili, a to poprate učenici srednjih škola sa čitanjem tekstova samih književnika. Samih književnika. Dakle, to se održalo 3. To je da je bilo uvodni dan, to je bilo u četvrtak, u petak, inače petak nam je uvijek glavni dan. Imali smo tu dodjelu nagrada, ovaj puta u županijskoj vijećnici. I evo, bili ste, popratili ste, mislim da ste dobro izvijestili. Bilo je izvrsno. Da. Hvala vam lijepa. Da. Dakle, bilo je izvrsno. Bili su i gosti. Dakle, došao je i Zlatko Krilić, predsjednik Hrvatskog društva književnika. Društvo hrvatskih književnika. Društvo hrvatskih književnika. Da. Uistinu je bilo svečano. Je. Inače, morate znati, dakle, Društvo hrvatskih književnika je uz Privlačicu. Privlačica je inicijator, ali Društvo hrvatskih književnika je jedan od suutemeljitelja. Isto kao što je županija, isto kao i što je grad Vinkovci i Hrvatske šume. Zbog Josipa Kozarca smo mi privukli Hrvatske šume i godinama smo mi dio tih događanja i organizirali u Hrvatskim šumama. Da li tu šumari iz Pačva, da li u Merulinu, negdje smo uvijek išli. To su bili fini edukativni susreti gdje su naši književnici koji dolazili su iz cijele Hrvatske, dakle i iz Istre, iz Zagorja, iz Dalmacije, obožavali da završimo na takvim izletima u šume. I tu je, eto, zahvaljujući i Hrvatskim šumama, dobili smo i tu dimenziju nekako. Jel? Dakle, ti su suutemeljitelji nama vrlo bitni jer nam prvo omogućuju da realiziramo takve neke programe, a s druge strane, riječ je ipak o osobama koje su naslonjene na njihovu djelatnost. Josip Kozarac je bio prvenstveno šumar. Jel? Tako dalje. A ovo što je pisao, to je, po čemu ga mi pamtimo, to je to njegova neka nadgradnja u tom dijelu. Jel? Dakle, i ove godine su dodijeljene nagrade, moramo spomenuti sve dobitnike, nagrada za životno djelo, za najbolju knjigu 2020. i također za povelje. Mi imamo u pravilu 5 nagrada.
kako imamo za životno djelo, tako imamo i za nagradu za književnost, knjiga godine, nagradu za znanost, knjigu godine i dvije povelje uspješnosti, jednu za književnost, drugu za znanost. Tako i osmišljeno, ja se ispričavam, manifestacija. Svake godine mi smo to radili 8 puta. Ovaj put evo, nismo imali smo u konkurenciji jedno 5-6 knjiga znanosti, međutim, povjerenstvo je zauzelo stav da možda ipak nije to ono što bi trebalo da bude vrednovano kao knjigom godine znanosti, a isto tako i u povelji uspješnosti za znanost. Ove godine malo znanost je bila tu deficitarna, da tako kažem, a ovo ostalo književnost, tu smo imali relativno dobru produkciju, iako je zapravo hrvatska produkcija svake godine sve manja. Tu je jedan od problema koje mnogi imaju nakladnici, ne mogu ih premostiti samostalno, država bi to trebala pomoći i onda oni ulažu u knjigu koja ne nalazi put do svoga krajnjega korisnika, do kupca, jer knjižara više nemamo. To malo što se otkupi i što otkupi ministarstvo je nedovoljno da bi mogli poslovati relativno dobro. Tako da svake godine sve manje knjiga i sve manje, ali opet ove godine smo dobili, mislim, negdje da je oko 20 naslova stiglo u konkurenciji književnosti. No, knjiga opstaje, a opstaje upravo zato što postoje mladi ljudi. Ove godine su dvije mlade književnice dobile nagradu. Jesu. To je unikatno. Svake godine renomirani književnici tipa Julijana Matanović, Pavao Pavličić, ne znam je tako, u tom rangu dobivaju nagradu, ali ove godine se poklopilo da, evo, Ena Katarina Haller je, prva je njena knjiga. Prva knjiga. I take mladi književnici su do sada dobijali povelje uspješnosti za prvu knjigu. Međutim, ona je dobila nagradu Đalski u Zaboku već tamo za tu knjigu i mi smo vidjeli da je riječ zaista o fenomenalnoj knjizi mladog autora i dodijelili smo tu nagradu za najbolju knjigu godine. Dok u kategoriji povelje uspješnosti jedna mlada županjka, Paula Čačić, to je njoj druga knjiga, poezija, da pjesnikinja je sve, ona je dobila tu povelju uspješnosti. Za znanost, kažem, nismo imali ove godine baš veliki taj izbor, ali vjerujem da će na godinu to biti ovo bolje. Nagrada za životno djelo, gospođa Bogdan nije mogla doći, no svejedno je bilo svečano, svejedno smo čuli dosta toga o njenom radu. Inače, ona je po roditeljima, po tati Vinkovčanka. A rođena je u Osijeku, dakle Slavonka. Inače, kod nas su pravilo je da mi Dane Jospa Ivana Kozarca nagrađujemo ili autore rođenjem ili dijelom Slavonca. Tako da je ona zadovoljila taj kriterij. Godinama se bavi znanošću u Zagrebu i gore. I vjerovatno je trebala dobiti tu nagradu i prije. Ali kako je u relativno visokim godinama bojala se doći u Vinkovce i ta korona o kojoj sada mi govorimo je bila razlog zašto ona nije došla. Žao je, odmah me zvala bila kad je završila dodjela kako je bilo, je li bila svijeta, volila bi da je bila tu, ali evo što da radimo. Eto, takih velikana kao što je Antonija Bogner Šaban smo mi imali sve ove prethodne godine. U pravilu su to znanstvenici i književnici sa zaista bogatim biografijama iza sebe i akademici koji su za Slavoniju, općenito za hrvatsku književnost i znanost, ostavili puno. Jedan Dubravko Jelčić ili Miroslav Slavko Mađar ili Tito Bilo Pavlović ili Branko Bošnjak i sada ne nabrajam tako dalje, su također bili dobitnici te nagrade za životno djelo. Iako ona ne nosi sada neke novčane benefite kao što to jedan Đalski ima. Moramo evo reći da možda mi smo malo tu zakinuti u Vinkovcima. Vinkovci imaju dosta tih manifestacija, pa je onda teško sada za sve osigurati ono što one zaslužuju. Jel? Ali u drugim sredinama je to lakše. No, ja vjerujem da je iznimna čast dobiti nagradu Josipa Ivana Kozarca. Je. I Antonija kad je dobila tu nagradu, ona je rekla da se zaista zahvaljuje, da je sretna zbog toga. Ja kad im rekao, Antonija, nemamo baš ove godine sreću sa nešto novčanim prilozima, ma kaže, ne dolazi u obzir, meni je čast da sam, ti Kozarci... Da je netko prepoznao njihov rad, sam je poticaj mladom umjetniku. Pa inače, književnici i znanstvenici su relativno samozatajni. Oni rade cijeli svoj život izvan nekih dometa visokih medija. Recimo, dramski umjetnici i drugi su, oni su stalno u medijima, prisutni su. Književnik napiše tu knjigu i mi često puta čitamo nekoga književnika da ga likom nikada nismo ni vidjeli. Nemamo predužbe.
izložbu, u nekim knjigama ne bude ne biografija, pa ne znate kad je rođen i tako dalje, kako uopće izgleda. Tu je malo hendikep kod njih. Tako da oni ostaju u svojim radnim sobama, u svojim uredima, maltene do mirovine i evo, za malo njih se zna. Osim baš one koji su na znanstvenim skupovima češće i tako dalje, pa dođu, pa onda imamo sreću da ih upoznamo. I ove godine se čitala poezija? Je, čitala se poezija. U subotu smo imali video projekciju koju je organizirala naša dugogodišnja suradnica Nikolina Maletić iz Vinkovačke gimnazije. To je bila svojevrsna video projekcija gdje su srednjoškolci i učenici bili uključeni. Gdje su bili uključeni. Ja još ne znam rezultate, da li je na kraju to završilo vrednovanjem, kako to radimo inače na svakom jutru poezije u Kavani Art ili tako negdje prostor, gdje onda učenici sami sebe ocjenjuju, zapravo interpretaciju. Njima je najveća čast što su čitali uopće. Jer tu je svojevrsna bojazan. Treba izaći pred ljude, pred 60-70 ljudi i sada čitati nešto, a mladi ste još, nemate sigurnost u sebi i tako dalje. I sada izreći one neke svoje emocije koje poezija nosi sa sobom. Tako da to je onda ponekad i problem. A evo sada... Videoprojekcija. Možda bila je sada pogodnija, ali ne znam evo još uvijek rezultate. Mislim da 7 dana je glasovanje, pa ćemo onda znati. Pa ćemo onda znati, vidjet ćemo kakvi su rezultati. Vjerojatno učenici jedva čekaju. Koliko se sjećam iz tog razdoblja, to je bilo zanimljivo razdoblje kad tako idete na neka natjecanja i to volite vidjeti plodove svog rada. Imate i novosti na plakatima poezije? E, to je nešto što smo malo možda bili preskočili. Dakle, književnici, kako ove godine nisu mogli doći, će ovaj puta biti zastupljeni sa poster plakatima, s poster poezijom u svaku srednju školu. A onog momenta kada budemo mogli ući u škole, ćemo imati svoje vrsne džambu plakate na kojima će biti oštampano po njihovih 6, 7 i 8 uspješnih radova i tako da će to jedno mjesec dana stajati u svim srednjim školama, pa ćemo evo barem na taj način moći se malo upoznati sa tim književnim velikanima koji su ove godine trebali doći, ali nisu mogli. Dakle, izvrsna prilika na neko dulje vrijeme, obzirom da inače kraće traje manifestacija, ovako će ostati dulje vrijeme. Bar mjesec dana. Da mogu svi vidjeti i pročitati. I mislim da je to dobro, jer koliko sam se čuo sa Društvom hrvatskih književnika i sa predsjednikom kad je bio ovdje, onda je rekao da se i njima sviđa ta ideja i da će oni to sugerirati i drugim manifestacijama tu okolo gdje imaju isti problem kao i mi, da slično naprave. Dani, Josipa i Ivana Kozarca su definitivno postali vinkovački brend i potencijal da se privuče možda i neka druga publika, raznovrsna publika, možda se to udruži sa nekim drugim djelatnostima i još i s vremenom naraste. Definitivno je brend. Pa je, mi smatramo da je brend zato što oni jesu brend, oni kao osobe, kao književnici. Mi moramo znati da je Josip Kozarac lektirni autor godinama bio i u onoj staroj Jugoslaviji, a pogotovo sad, da je Ivan Kozarac kultni pisac za mladež kojega obožavao i tako dalje. A sama manifestacija kroz ovih 26 godina je stekla opet tu reputaciju i kroz književne nastupe, ali i kroz znanstvene skupove. Mi smo sve do unazad nekoliko godina imali svake godine po jedan skup posvećen renomiranom poznatom hrvatskom književniku ili znanstveniku, gdje je po 15-16 znanstvenika iz cijele Hrvatske dolazilo, elaboriralo svoja mišljenja, svoje postavke o njima, a onda to je rezultiralo i izdavanjem prigodnog zbornika. Međutim, da se vratim na vaše pitanje, što bi možda u budućnosti Dani Kozaraca mogli biti ili trebali bi biti? Kako je riječ o književnicima, često puta njihovi radovi su i uglazbeni, kao što je od Ivana Kozarca, Milovao sam garave plave, do Dva konja vrana i tako dalje. Da se povezemo. Mislim da je moguće da i ostale književnike imamo jednu veće uglazbenih pjesama ili pjevamo hrvatske književnike gdje bi sada, primjer, nekih 10 godina nama dolazio Jakša Flamingo. Mi znamo da je Jakša Flamingo jedan od autora brojnih uspješnica Olivera Dragojevića. Mnogi pamte Olivera Dragojevića, ali ne znaju da je to napisao Jakša Flamingo. Dakle, ili Tito Bilo Pavlović koji ima uglazbu. Pa na kraju kraju je Miroslav Slavko Mađar i Kad umrem pjevaće Slavonija, njegovi su stihovi.
I tako. Dakle, jedna od večeri bi možda trebalo biti tako jedna glazbena večer. Dio tih književnika, osim što rade prozu i književnost, rade i dramske tekstove. Pa bi i u tom dijelu se moglo da se svake godine izvede jedna ili dvije dramskih predstava. Primjer Joze Ivakića ili Miroslava Slavka Mađara, koji je već imao postavljeni dosta svojih. Dakle, da malo proširimo i na ove news medije koje do sada nismo. Međutim, moram reći, to je opet često puta skončano i sa tim nekim novcima i prihodima koje mi možemo osigurati, i onda tu našu ideju stalno odgađamo, ali evo, možda na godinu bude moguće da proširimo, kako sada kažemo. Obzirom, ja vjerujem da će to uspjeti, obzirom da su Vinkovci poznati kao grad kulture, grad stripa, roka. Dakle, imamo, a najveći potencijal su mu ljudi upravo. Ljudi su taj glavni pokretač. Pa jesu, Vinkovci su, to smo čuli već, ne znam, na stotine puta, pomalo unikatni grad. Jer imamo zaista razne profile. Mi smo u našem časopisu Moji Vinkovci objavljivali jedno 20 nešto brojeva, po 20-ak biografija poznatih Vinkovčana, da bi vidjeli koliko je to bilo znanstvenika, koliko je to bilo književnika, glumaca, svega i svačeg, da ne nabrajam sada da je samo Rade Šerbeđe ili Nada Subotić ili Ivo Fici ili, ne znam ja, Duško Gojić, da su Vinkovčani i tako dalje. Tako imamo i među glazbenicima plejadu, vrlo poznati. To je u nekim sredinama tu okolo praktično nemoguće. Jedan Osijek koji je tri puta veći od Vinkovaca ne može se podičiti sa takim velikim imenima. Često puta su oni nama i zavidni u Vinkovcima, pa i pomalo i na danima Josipa Ivana Kozarca. Da oni imaju takve brendove kao što su Ivan i Josip Kozarac, vjerojatno bi oni nešto potegli u Osijeku ili u Đakovu ili u jednom Slavonskom Brodu. U Slavonskom Brodu je tek sada, prije dvije godine, krenula manifestacija posvećena Tadijanoviću. Godinama je nije bila, jer nisu imali takve velikane kao što imaju Vinkovci. Tu su Vinkovci u prednosti. Ne znam, primjer slikari. Ja mislim da sada je 12 ili 13 akademskih slikara u Vinkovcima koji ovdje žive. U nekim gradovima imate jednog ili dva. Tako da mogli bi nabrajati dugo po čemu su Vinkovci zaista primjer mnogim drugim sredinama, i dobro da je tako. Vjerujete li onda da je to smjer u kojem Vinkovci trebaju ići? Da bi zadržali ono o čemu smo razgovarali u prošloj emisiji, taj građanski. Pa je, evo sada kada spominjem i slikare, zašto ne bi sada slikari isto se uključili u takvu jednu manifestaciju? Ali možda da se vratim malo nazad, ja znam da sada pored naše manifestacije je i Gradska knjižnica Čitaonica pokušavala napraviti, ili pokušava, ili isto trudom i marom kao što radimo mi, pokušava napraviti ovu jednu književnu manifestaciju. Pa su dvije mlade djevojke iz Vinkovaca, ne znam, i sada imena, isto pokušavali nešto. Pokrenuli su manifestaciju. To je ono što hoću reći, u Vinkovcima puno takvih događanja. Mi ovdje imamo dva ili tri znanstvena skupa koji se održavaju. Sve se to isfinansirati na nekom velikom nivou je vrlo teško, nemoguće. Ali evo, ostane i sačuva se ono što je najbolje. Bitno je da mi imamo potencijal, s vremenom će doći i ovo drugo. Imamo potencijal, evo samo da nas još i malo i drugi prepoznaju, i naši malo gradski oci i drugi, i da daju nam potporu, jer dobra volja s naše strane je. Ovo što mi radimo je jedan dragovoljni rad, dobrovoljni rad. Mi zato nismo ni plaćeni, ni privlačica kao organizator dana. Naši nekoliko djelatnika po mjesecu nešto dana radi na pripremu takve jedne manifestacije, i onda idemo okolo i pokušavamo osigurati sredstva, što je svake godine sve teže, ali evo, uspijevamo koliko uspijevamo. To je ta ljubav koju Vinkovčani nose u sebi. Ja vam želim da djelujete još puno godina i vjerujem da ćete sve planove ostvariti. Hvala vam lijepo što ste bili moj današnji gost. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, evo, došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Ostanite uz Plavu Vinkovačku. Lijepi pozdrav. Preostane nam još čuti i Hit dana. Ugodan dan vam želim. Ajme šta te voli, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te ljubi, ajme šta te želi, kaj nikad do sad, tebi se veselim.
ajde sad mi reci, čega te je strah, desila se ljubav, otvorio raj. Ajde sad mi reci, ako to je loše, šta je onda dobro, pomozi nam Bože. Vidiš da su dvije ruke kao jedna, uzburkane oči kao morska pjena. Desilo se čudo, otvorio raj. Samo se prepusti, zaboravi strah. Sad mi reci, čega te je strah, desila se ljubav, otvorio raj. Ajde sad mi reci, šta tu ima loše, otvorenih srca, šta nam biti može. Ležu tvoje usne sa mnom kao jedne, stopile se ruke, stopile se sjene. Desilo se čudo, otvorio raj. Samo se prepusti, zaboravi strah. Ajme šta te voli, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te ljubi, ajme šta te želi.